Iako je u prošlom kolu izgubio od Hajduka na Maksimiru, Dinamo još uvijek ima komotnu situaciju pred susret s Rijekom, a naročito u odnosu na njih jer 15 bodova razlike sigurno govori i o razlici igračke kvalitete. Bez obzira na to, Rijeka i Dinamo na Rujevici uvijek su igrali interesantne utakmice. Rijeka je agresivna ekipa, ekipa uredna, taktički uredna, sa taktički jasnim linijama kretanjima i sa jednom jasnom fizionomijom i mi ih kao takve respektiramo, ali gledamo sebe i gledamo našu igru i dovest našu igru do željene razine i da primijenimo sve one stvari šta treniramo i šta se dogovorimo uoči utakmice. Cvitanović je izvukao neke pouke iz prošlog kola. Igra Dinama sigurno je bila puno bolja nego što je to rezultat na kraju i pokazao. Ostaje na svom kolosijeku kojeg si zacrtao i s puno samopouzdanja ide put Rijeke. Iskreno vidite, možda i po mom stavu da sam dosta miran, da sam dosta siguran u ono što radimo i automatski moj stav ovakav je rezultat onoga što se dešava na terenu. Ova utakmica s Rijekom neće biti ništa lakša u odnosu na prošle. Vidjet ćemo hoće li biti možda nekih promjena sa sastavima, no ono što je sigurno, Mario Cvitanović ima zacrtan plan kojeg će podijeliti sa svojim igračima, a to je vjerovatno zadržavanje ovakve pozicije sve do kraja. Ekipa koja se nametne sa stavom, sa energijom, sa karakterom, sa znanjem, sa rješenjima, ta će biti favorit. Prije utakmice, pogotovo u takvim derbijima, ne želim naglašavati i listicati sebe ili Rijeku kao favorita. I onda kad se namjeri junak na junaka, onda ćemo vidjeti ko će prevagnuti. Tako da ja želim da to budemo mi. Ja mislim da smo mi spremni za to i vidim odlučnost kod igrača da su spremni da oni budu ti koji će nametnuti svoja, zapravo pod navodnicima, pravila na terenu i da oni diktiraju igru i da diktiraju stvari na terenu u našu korist. Naravno da i Rijeka i Kek ima pravo i želi da to budu oni, ali isto tako želimo i mi.